Danas dimimo jedan od favorita naše hrvatske publike. Baby back rebarca. Za pripremu nam je potrebno vrlo malo sastojaka. Great Goods Pork and Poultry i SPG Special Dry Rub. Također Great Goods Red Barbecue Sauce i naša Baby back juneća rebarca. Bitno je da rebarcima skinete silver skin, opnu s donje strane rebara. Dry rubove nanosimo u bogatom sloju, pa još malo, još malo i još malo. Kada smo ih utopili u Great Goods dry rubovima, stavljamo ih na dimljanje u smoker. Tijekom dimljanja, nakon nekih pola sata, špricamo ih tekućinom od jabučnog soka, octa i Worcestera. Nakon sat vremena, rebra idu u butcher paper, koji smo također našpricali našom tekućinom za vlaženje. U butcher paperu ih dimimo još sat vremena. I zadnji korak u pripremi bi bio premazivanje s Great Goods barbecue sosom, pa još jednom vraćanje u smoker da se umak zapeče na 10 minuta. O razlici između baby back i spare rebarca možete čitati na našem blogu pod ovim receptom. Rabove, umake i smokere možete naravno kupiti kod nas u shopu. Vidimo se i dobar tek!